po tome što se krećemo Hrvatskom i znamo da ljude itekako zanima što se događa s njihovim novcem, a boga mi i što se događa sa njihovim životima. Biljana je prije spomenula, 50% zakona koji se primjenjuju na području Republike Hrvatske produkt su onog što se odlučuje u vijeću i u parlamentu. 50%. Znači 50% regulative koja utječe na naše živote. Od primjerice toga koliko skupo ćete plaćati automobile pa nadalje, regulirano je na razini Europske unije. A ja ću dodati još jednu stvar za koju se mi zalažemo i upravo je na intervenciju SDP-a ušla u program naše grupacije, a s obzirom na snagu naše grupacije, ući će i programe Europske unije, a to je da se napokon i sa razine Europske unije počne izdvajati novac za stanogradnju, u onim državama članicama koje su poput Hrvatske postale žrtva činjenice da neko iz Frankfurta sa 3 puta većom plaćom nego neko iz Zagreba može pod istim uvjetima kupiti stan u Hrvatskoj. I Europska unija će toga postati svjesna jer smo mi osvijestili našu grupaciju o problemu, a naša grupacija je to shvatila i osvijestit će cijelu Europu. Glasanjem za ovu listu glasamo između ostalog i za to da Europska unija u gradnji stanova koje će naši građani moći dobiti pod povoljnim uvjetima, a ne da se naši stanovi prodaju kao apartmani ljudima iz Frankfurta, Minhena, Amsterdama i tako dalje, a onda da naša djeca su zadnja po dobi kad izlaze iz Europe. I ako građani žele da se to ostvari, onda će na ove izbore obratiti pozornost. I zato još jednom, oprostite, i zato još jednom odgovor na vaše pitanje. Da, građani prate što se događa, gledat će i izaći će na ove izbore u većem broju, isto kao što se povećao i broj za parlamentarne izbore. Izvolite.